Moj poznanik, perač gradskih izloga, tvrdi kako ničega pod kapom nebeskom nije željan. Kad prije doručka perem izlog prodavaonice Kraš bombona, priča on, u ustima stalno imam sladak okus. Pa ne mogu ni jesti, toliko sam iznutra bljutav. Od pogleda na izlog pun voća, zbog brda naranči i jabuka, čitav me dan muči žgaravica. Kad perem izloge s muškim odijelima, ja se namjerno namjestim na ljestvama. Pa mjerkam nogavice, duljinu rukava. Zagledam kakvo je kopčanje. I dok operem izlog, ja se odjela na nosao. Prodavačice me uvijek vide sprijeda. Pa i one mene mjerkaju, da oprostiš, malo niže od pojasa. Nije da ne bi imao što pokazati, ali mi više nije do toga. Moram priznati, ponekad i uživam, kad se jato mladih cura zbokori oko dobro opranog izloga za novu kolekciju proljeće-ljeto. A oko mene odjednom sve zamiriše kao da sam u cvjetnjaku. Znam ja što nije za moje godine, nemoj brige. Pravo da ti kažem, perem te izloge katkad izgađanjem, kao prljavo posuđe ujutro poslije velikog slavlja. Radim čestito. Valja čuvati posao. Tko bi mene ovako starog? Nekad se i nasmijem kad četači udare glavom u staklo, kao ptice, pa se uvjerim da sam dobro oprao. Ali sve i da imam novaca ne bih ništa kupio. Toliko sam se nagledao da mi se ogadilo. No ima jedan mali izlog na broju 42, koji perem s posebnom pažnjom, ali mi uvijek ostane mutan. Unutra je, kao u lutkinoj kući, izložena šarena dječja odjeća. Pa dok perem, sve gledam bi li odgovaralo mome unučetu da mi se sin oženio prije nego je otišao. A lijepo sam mu rekao kad je odlazio. Jebena budalo. Znaš li da u svim ratovima gine jedino sirotinja? I svaki puta kad na to pomislim, izlog se zamakli.